Poštovani sugrađani, poštovani predsjedniče SDA gospodine Bakire Izetbegoviću, uvažene dame i gospodo, cijenjeni gosti, selam aleikum. 17. je noć Ramazana i Bog je htio da se u 17. noći Ramazana sjećamo našeg gradonačelnika rahmetli Huseina Smajlovića. Molim uzvišenog stvoritelja da našem Huseinu Smajloviću podari lijepi džennet. Husein Smajlović je bio vizionar, on je znao kako da vodi ovaj grad i danas kada prođete Zenicom, sve su znakovi vizije koja je bila njegova, koja je bila naša SDA vizija koju je on provodio. I ovo može da bude i uputa svima onima koji u buduće budu vodili ovaj grad. Tako se prema ovom gradu treba odnositi. Zahvaljujem se općinskom, odnosno gradskom odboru SDA Zenica što je upriličio ovaj događaj, ovaj prelijepi iftar i druženje i želim da ovakvih druženja u Bosni i Hercegovini bude zauvijek što je moguće više. Ja se do sada nisam obraćao vama, dragi sugrađani, od izbora do danas. Ja sam ovdje pobijedio sve kandidate zahvaljujući vama. Hvala vam za podršku koju ste dali stranci demokratske akcije i meni na prošlim izborima. Ja vas neću iznevjeriti. SDA vas neće iznevjeriti. Mi ćemo uporno i istrajno nastojati da realiziramo naš program. A naš program u osnovi je borba za cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih naroda i građana. Naš program je borba za naš narod i borba za svakog čovjeka bez obzira kojoj naciji pripada, kojoj vjeri pripada, za svakog čovjeka u ovoj zemlji koji voli i poštuje i osjeća ovu zemlju kao svoju zemlju. Od izbora pa do danas bilo je brojnih nasrtaja na vrijednosti na kojima je utemeljena ova zemlja. Odolili smo tim nasrtajima. Nismo dozvolili da ništa prođe od tih retrogradnih politika i nikada neće proći. Dok smo živi, mi ćemo se boriti za cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih naroda i brinut ćemo se za naš narod. I neka znaju ovi koji imaju retrogradne politike i odnose prema Bosni i Hercegovini, nikada neće uspjeti. Ova zemlja je mnogo jača od svih njih. Ova zemlja je nadigrala pod vodstvom rahmetli Alije Izetbegovića i mnogo krupnije igrače koji su htjeli da je rasture i nisu uspjeli. Neće uspjeti ni ovi danas. Mi ćemo očuvati cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu. Ja vas molim, u mjesecu Ramazanu, u svetom mjesecu, kada dolaze do izražaja najbolje vrijednosti, da povedemo računa svi skupa o jednoj stvari posebno, a to je briga o ljudima koji vole ovu zemlju, o povratnicima koji žive na krajevima Bosne i Hercegovine. Jer Bosne i Hercegovine će biti onoliko koliko bude bilo ljudi koji žive na krajevima naše divne domovine. Da povedemo brigu o našem narodu bez obzira gdje on živi. Bosna i Hercegovina jeste multietnička država. Država tri naroda, ostalih i građana. I to je tako. I mi protiv toga ništa nemamo. I zalažemo se da to bude tako. Da svi budu ravnopravni. Ali Bosna i Hercegovina je i matična država bošnjačkog naroda bez obzira gdje bošnjački narod živi u ovom trenutku. Bošnjački narod ne živi samo u Bosni i Hercegovini. Živi u svim zemljama bivše Jugoslavije. I jedan bitan element našeg programa uz očuvanje cjelovite, demokratske, multietničke Bosne i Hercegovine, države ravnopravnih naroda, je i briga o našem narodu, o bošnjacima, bez obzira gdje bošnjaci živjeli. Ja sam neki dan boravio u Novom Pazaru, primio sam delegacije iz Crne Gore, iz Hrvatske,
otići ću i na Kosovo i u Makedoniju i naćemo načina kako da sarađujemo u ovakvim državnim uređenjima koja imamo nakon raspada bivše zajedničke domovine Jugoslavije. Prema tome, ovo je naš program i ja vas molim da posebno se povede računa o povratnicima. Svi koji mogu da pomognu, neka pomognu. I u političkom, i u ekonomskom, i u kulturnom, i u svakom smislu. Baza za to je jedinstvo. A opet baza za to se zove Stranka demokratske akcije. SDA je snaga koja je izrasla iz ovoga naroda. I SDA je snaga naroda. I mi ćemo raditi svi unutar SDA. I ja kao član predsjedništva. Uvijek sam govorio da sam dio tima SDA na čijem čelu je Bakir Izetbegović. Samo jedinstveno možemo ići naprijed i nikako drugačije. Sve sujete, drugačije poglede, lične interese, staviti u stranu opći interes. Država Bosne i Hercegovina i naš narod, a SDA je baza za sve to. Hvala vam, živi zdravi bili.